Sada pozivam Tomislava Žigmanova, ravnatelja Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata, dakle da prikaže jedan novi, dakle, posljedicu Prvog svjetskog rata koji se manifestira u kulturi sa izlaganjem Prvi svjetski rat u hrvatskoj književnosti u Vojvodini. Izvolite. Zahvaljujem. Znači, Prvi svjetski rat, osim svojih aspekata povijesnih procesa koji se bio, na što referira onda historiografija, naravno, može biti interesantna za one koji se bave povijesću politoloških gibanja, ideja, djelovanja stranaka, migracije i tako dalje. Ima prostora i za okvir iz kojega ide kulturologija ili pak, ako hoćete, i književne znanosti. Počinjam sa općim naznakama o hrvatskoj književnosti u Vojvodini. Jedna od tih općih odredbi ili činjenica koje vrijedi jeste da je to uvelike neiščitana književna baština. Još uvijek nemamo cjelovite monografije koje bi se opisale sve ono što ili spisale, iščitale sve ono što postoji kao vlastita književna baština. Naravno, zanemarujem prinose Ante Sekulića ili drugi koji su pokušali nešto o tome doznačiti, ali sada kada bi bilo koga ko se bavi povijesti hrvatske književnosti u Vojvodini pokušali staviti na crtu i reći da vam ispriča nešto o nekoj temi, o naravi tih motiva i tako dalje, vidjet ćete da se tu osim mucanja teško što može uraditi. I ovaj moje izlaganje, moja radnja jeste skroman prinos tomu da se količina iščitanosti književne baštine kroz određenu vrstu teme uveća. Hrvatska književnost koja postoji ovdje, književnost, regionalna hrvatska književnost izvan Hrvatske, to naznačujemo zato što ona uveliko nije ubaštinjena u ono što se naziva hrvatska književnost, ne samo kao u pitanju sadržaja, nego i ranije ona je imala svoju vlastitu dinamiku razvoja, trajanja, mahom je to bilo u nekim društvenim okvirima koje je onda pratilo slabi institucionalni okvir, mali broj časopisa, mali broj nakladnika, velike žrtve od onih koji su se bavili književnosti u smislu da nisu mogli od naravno toga živjeti, nije bilo sinekure i tako dalje. Brojni su diskontinuiteti u trajanju, vidjet ćemo da će to na tome tragu biti Prvi svjetski rat. Prvi svjetski rat je doba kada će biti objavljen za 4 godine samo jedna knjiga na hrvatskom, i to prijevod jednog molitvenika, i to koji je objavljen ovdje u Vojvodini, nekog Hrvata iz Pečuha. Znači, ima brojne diskontinuitete, Drugi svjetski rat, socijalizam, 90. godine i tako dalje. I na koncu ta neka vrsta nepovoljnog društvenog okvira u kojem je ona trajala za posljedicu imala zakašnjelost u odnosu na gibanje procesa u matici, napose kada je u pitanju narav i tematika žanrovskih izričaja. Ono što znademo iz opće kulture i općeg obrazovanja jeste da je hrvatski bog Mars, dijelo Miroslava Krleže, novele, kratke priče, pripovjetke, kako hoćete, koje za temu imaju Prvi svjetski rat, objavljen 1922. godine, gdje je prikazano onda u 10 tih novela sudbina hrvatskih vojnika koji su bačeni na različita ratišta. To me je zaintrigiralo jer ja nisam, naravno, također sam osoba koja nije uvelike iščitala tu književnu produkciju, ali sam mislio otprilike da vidimo što postoji li takvih sadržaja, znajući za pojedinačne slučaje kao što je pjesma Ponoćka Vojislava Cekelj ili Čizme smrt, Petka Vojnić Purčara i tako dalje. Druga stvar koja me je naravno ovdje zanimala jeste čime se bave manjinske književnosti. Naime, filozofi Deleuze i Guattari su utvrdili da svaka manjinska književnost mora biti nužno i politička. Naime, manjinske književnosti hoće, zato što su njihovi subjekti, činitelji, ljudi koji pišu mahom izvan struktura moći, onda imaju određenu vrstu angažmana, društvenog angažmana, ne samo u osobnim životima, nego češće kad je u pitanju sadržaj književnih djela. I u tom kontekstu kolega Vladimir Arsenić iz Zrena će reći da literaturu koju pišu predstavnici grupe koja je lišena moći uvijek je čitana s povećanom pažnjom i osjetljivošću ka političkom, shvaćenom ovdje naravno kao ideološko, a ne kao dnevno. Drugim riječima, književnost unutar manjinskih zajednica, ukoliko hoće biti književnost, mora unutar sebe uračunavati određenu vrstu tematiziranja
i onoga što smjera ka društvenom, političkom, pa na koncu i ideološkom. I onda ćemo vidjeti da iz te vrste, ako tu vrstu odredbe uzmem kao kriterij za mjerenje onoga što hrvatska književnost u Vojvodini je bila i danas jeste, da se onda ono što spada, kako bi rekao Geza Kikić, u zavičajno domotužje, sve sa oslikavanjem bijelih salaša koji su čas u zelenim, okruženi zelenim njivama, pa malo žutim, u ovisnosti od godišnjeg doba, sa malo više bulki ili manje, zapravo da je to jedna vrsta književnog naivizma koje iz različitih razloga, naravno to se da tumačiti sociologije književnosti onda, ali da to u svakom slučaju nije ono što je, kako bih rekao, bilo zaočekivati za jedno od književnosti koje sebe hoće imenovati kao književnost manjinske zajednice. U korpusu hrvatske književnosti u Vojvodini, to nije upitno, izravno se tematiziraju kako događaj, tako još više sudbine ljudi u Prvom svjetskom ratu. Zašto je to tako? Naravno, iz razloga što su vojvođanski Hrvati kao državljani Ugarske bili, istina ne svojevoljno, mobilizirani u vojne postrojbe carevine, te su ratovali za njezine interese. To smo vidjeli i kod kolege Mačkovića, kako je to išlo. Vidjeli smo socijalne strukture, vidjeli smo visoku, kako bih rekao, nesrazmjernu zastupljenost i u žrtvama i tako dalje. I naravno da se onda najviše ratovalo na svim frontovima, najviše na istoku i sjeveroistoku, i da Galicija, vidjet ćemo i u dijelu književnih tekstova, postaje mitsko mjesto stradanja. Što karakterizira književnost Hrvata u Vojvodini kada je pitanje tematiziranje Prvog svjetskog rata? Relativno kasna pojava ratnih motiva. Mi smo vidjeli 1922. godine, za 4 godine nakon rata, imamo ratna nazbivanja, cijela knjiga, vrlo snažna, književno relevantna, postala je kanonska u hrvatskoj književnosti. Pojava ratnih motiva će se dogoditi, vjerovali ili ne, 80. godina 20. stoljeća, a nositelji te lirike, kada je u pitanju poezija, bit će unuci onih koji su bili ratnici ili su stradali. Naravno da u tom zakašnjelom refleksu na to, ono će se pojaviti u malo broju dijela, neće biti zbirka priča o događajima iz Prvog svjetskog rata, neće biti zbirka poezije i tako dalje, bit će i u lirici i u prozi, i to tek kod nekolicine autora. Različita su sadrženja, izravno zastupljena s ratne tematike iz Prvog svjetskog rata, i sa druge strane, kao što smo i ovdje vidjeli na ovom skupu, govori se o posljedicama po život Hrvata koje su uslijedile nakon rata, prije svega uspostave nove države i novih granica. Sada da vidimo ono što karakterizira liriku, znači pjesništvo, nisu česti motivi, mali broj pjesama, to su minijaturne slike koje ne donose događaje ili vrlo slabo donose događaje, nego su neke ekspresije, neke vrsta, kako bih rekao, opisa određenog stanja bez događajnosti, s kojeg naravno onda i sijava tragika. Evo recimo u pjesništu Kopunovića imamo pjesmu Foto, to je motiv u sliku koja se veže uz nevoljni odlazak u rat, uz isticanje kajanja. Pjesma glasi: u fotografskoj radnji pred odlazak brkati naučit vojnik, nešto slično sa Mačković Stevana fotografije, oslonjeno stol u austro-ugarskoj odori s kapom na čelovoj glavi i bajonetom, za spomen se slika. Poslaće sliku poslije s nekakve muzgave, kaljave, krvlju zamazane, gadne, gladne, žedne fronte galicijske, ženi i djeci, psujući dan kad je nalickan i ponosan pred fotografa stan. Čim imamo jednu vrstu, razumijete, kontrasta onoga, idem u rat i tako dalje, za uspomenu, i onda suočenje sa zbiljom iz vizure, naravno ponovo refleksa, ka onima koji nisu to iskusili. Drugi je opis prilika na ratištu. Imamo samo u pjesništvu iz zarobljeništva Slavka Matkovića, ovoga
gdje on u svojoj pjesmi Grga Bajić 1 i 2 govori o tome. Neću sve motive čitati. To iskustvo ratišta i zarobljeništva naravno je ocrtano negativnim elementima, patnja, bol i tako dalje i tako dalje. Motiv stradanja imamo kod Petka Vojnić-Purčara. Zanimljivo je da je jedan broj tih pjesama pisan i na ikavici, kao što je i u pjesništu ovoga Vojnića Purčara. Recimo, on kaže: svi su falili dida Silvestra, kako je dobro prošao, a prošao je Galiciju i Drinu, koji njih trojica. Znači, imamo motiv stradanja. Kaže se, došao je ko skršen soko iz vojne, sa ožiljkom ponad obrve, što mu lipo stoji. Znači, čak i kad imamo ono da je bio stradali, znači očito je bio ranjen, da se to pokušava staviti u funkciju nekoga dobroga. Motiv susreta s novim svjetonazorom, prije svega komunizmu, znači zarobljeništvo je sa sobom povlačilo odlazak u Rusiju. 1917. godine imamo bolševizam, jel tako, imamo već Sovjetsku republiku, i kaže Slavko Matković, 1917. sa fotokulise bije dim, fosforni požar i zanos, Grga Bajić već lebdi u gomili koja se valjuška, viče i odpozdravlja slušajući revolucionarni govor Lenjina na teatralnom plošadi u Moskvi. Drugim riječima, imamo, razumijete, opis situacije kada netko tko nikada nije ni bio u Rusiji, nikada ne bi ni vjerojatno otišao, biva igrom slučaja zarobljen i na taj način iskušava ne samo druge prostore, nego i druge ideologije. U ovom slučaju je riječ o komunizmu. Motiv sretnog povratka, tu je čini mi se upečatljivija Sekeljeva pjesma Ponoćnica, naravno ima ga i u drugim, to glasi ovako: Ponoćnica, te godine kad je Ranko iz Galicije od jedared i iznenada na salaš za Božić banio, gađi se od dragosti aer u grlu upačo. Znači, imamo motiv sretnog povratka osobe 4 godine na ratištu bez ikakvih mogućnosti znanja o njemu, i baš na ponoćnicu kada se čeka, je tako, Isus, dolazak, banio je dida, a najveće se obradovo Ker Gađo, je tako, koji je od dragosti mu se aer u grlu upačo. Vrlo potresno, snažno, je tako. Imamo motiv prilagodbe u svakodnevnom životu nakon rata, znači opis, ono bi se danas reklo nekom drugom terminologijom, posttraumatski sindrom. Recimo, to odlično oslikava Petko Vojnić-Purčar: Silvester se rastrčao od vinograda do njiva, korov čupa i zubima škripi, boji se zemlje jalove, u 4 godine ratovima bem mu mliko govori, a žena se moli da kom zlo ne učini, u kuću, u varoš ne odlazi, samo konje kad potkiva, a kad ili kad kuruz i žito na mlivenju odvozi, za crkvu i groblje jedva nađe vremena, gladna usta dičija ko žuta kljuna dlaščani. Piva dida 33 mu je lita, timenom kreše zvizde, zaboravio je i rov i krv, ko da je rat sanjo. Znači, jedna vrsta resocijalizacije nakon gorkih, naravno, iskustava, i čitav motiv stradanja u postratnom nestabilnom vremenu. Dida Silvester se vraća iz rata i ubijaju ga Huncuti u tim metežnim vremenima, godinama, i tako dalje, i tako dalje. Znači, snažni oslici stradanja, sudbinske pomirenosti i dragosti ukoliko bude sretnog povratka, to je ono što zatičemo u lirici. Kada je u pitanju proza, gotovo da je pravilo da je čvrsta, da se Prvi svjetski rat pokazuje kao čvrsta vremenska granica. U lokalnim narativima, u književnosti, kaže se prije ili poslije rata. To je bilo prije rata, to je bilo poslije rata. Tim naznakom, tom razgraničenjem rata, to samo kazuje da su to dva svijeta. Ono što je bilo prije rata je bilo nešto, a ono što je bilo poslije rata je sasvim drugo. To imamo kod Antuna Gabrića, kod Milivoja Prčića. Izostaje izravno temeljni ratni sudilja Hrvata. To je vjerojatno zbog toga što nitko od njih nije bio svjedokom, nije bio znan. Recimo, Marko Čović, koji je bio mlađi, ima ovakvu konstataciju svoje. Bio je u ratu, ali nije bio ranjen.
što je on uradio u ratu, gdje je bio i tako dalje, nema širih elaboracija. Samo kaže, bio je u ratu i nije bio ranjen, dovoljno, znači srećno je prošao. Kratki opisi života u Subotici za vrijeme rata, isto kod Čovića, i imamo, budući da se dijela nastavila već u kraljevini SHS, snažni antimađarski osjećaj u smislu da je su Mađari i Mađarsko-Ugarska kriva zbog toga. Onda imamo zahvalnost, dosjetno povratka, dizanje križova, ljudi i tako dalje. I snažni osjećaj da to nije bio njihov rat, velika udaljenost kraljevina gdje su ratovali. Nitko ne kaže gdje su ratovali, zbog koga i čega. Jednostavno se samo kazuje da je to bilo predaleko i sa tim samom, kako bih rekao, prostornom udaljenosti ukazuju da je to bio rat koji oni nisu smatrali svojim. Naravno, šire ilustracije i primjer vidjet će se u radnji koja će biti izložena. Sa ratom je završena jedna povijesna etapa koja je mahom bila negativna, znači u književnosti postratnoj, poslije kod Marka Čovića, Austro-Ugarska, tamnica naroda, rat i tako dalje. I sa druge strane, sloboda je temeljni označaj društvenih prilika vrijeme nakon rata. Ono što je uslijedilo nakon, entuzijazam, pozitivni osjećaj i tako dalje, nekritično veličanje, druge strane, imamo velike nade koje su se javile napose u prozi Marka Čovića i na koncu imamo opisivanje vremena nekonačnog rješenja i političke prilike kada su u pitanju razgraničenje, neka vrsta vojne uprave, o čemu je kolega Heka govorio. U svakom slučaju, zakašnjelo, ne kako bih rekao, u širokom smislu i u lirici i u prozi, tematiziranje manje ratnih, a više onoga što je slijedilo u ratu, i čini mi se da književnost onda vjerno prati političke prilike ili one povijesne procese koji su, o kojima je već bilo do sada riječi. Hvala na pozornosti. Hvala Tomislavu Žigmanovu na izlaganju, dakle, sasvim nov pogled, dakle, na Prvi svjetski rat, na refleksiju, dakle, u hrvatskoj zajednici i u mjesnoj književnosti.